prošli tjedan u Briselu je konstituirana plenarna skupština odbora regija, koje je predstavničko tijelo lokalnih i regionalnih samouprava svih zemalja Europske unije. Plenarna skupština broji 350 članova, naše izaslanstvo iz Hrvatske broji 9 članova koji dolaze iz redova HDZ-a, SDP-a, HNS-a, IDS-a i jedna nezavisna vijećnica iz grada Zagreba. Mi smo također konstituirali hrvatsko izaslanstvo pri odboru regija prošli tjedan i dogovorom svih članova, a na prijedlog članova iz HDZ-a, HDZ je dobio mjesto predsjednika izaslanstva u prvoj polovici mandata i naši članovi predložili su mene za tu funkciju, za koju sam i jednoglasno izabran. Također je gospodin Hranić, također član HDZ-a, izabran u prvom polovici mandata za člana predsjedništva odbora regije. Naši članovi su također raspoređeni i u povjerenstva. Svaki član je sudionik u dva povjerenstva odbora regija. Naše izaslanstvo je i do sada pokazalo veliku aktivnost u odboru regija. Spomenut ću da je u prošlom mandatu upravo dio delegacije iz HDZ-a inicirao deklaraciju o Šešelju i o Republici Srbiji, koja je na plenarnoj sjednici jednoglasno prihvaćena. Mi smo također kao stranačka delegacija unutar Europske pučke stranke izložili rezultate predsjedničkih izbora u Hrvatskoj, na kojima je kandidatkinja HDZ-a, koji je član Europske pučke stranke, pobijedila i to je popraćeno s velikim zadovoljstvom i velikim pljeskom na toj sjednici.